Nakon što smo se napokon oporavili od trauma koje nam je zadao Outlast, upustili smo se u još jednu novu horror avanturu i to ni više ni manje nego nastavak originalne Amnezije koja nas je dobro isprepadala prije 3 godine. No iako je A Machine for Pigs lako prepoznatljiv kao igra iz Amnezija serijala, nažalost ne možemo reći da je to u potpunosti horror avantura, nego tek puzzle igra s ponekim elementima horora. Radnja igre odvija se 1899. godine u Londonu. Glavni lik je industrijalac Oswald Mendus koji se budi uz buku nepoznate mašine. Kako je ovo igra iz Amnezija serijala, naravno Mendus se ne sjeća što mu se događa unazad nekoliko mjeseci otkad se vratio s tragične ekspedicije u Meksiku. Kuća mu je napuštena, a nepoznati glas preko telefona poručuje mu da mora popraviti štetu na podzemnoj mašineriji za prerađivanje svinjskog mesa i to kako bi spasio svoju djecu. This way, Papa. Come and see. Iz ovog zapleta to ne možete iščitati, no priča nove Amnezije određena je zapravo prilično dobro. Igra obrađuje više različitih tema, no ona glavna nikad ne izlazi iz fokusa, pa je priča kompaktnija nego ona u Dark Descentu. Sam protagonist je također mnogo zanimljiviji lik, utoliko što je njegova priča ujedno i priča za svijet tog vremena. Mendusovo ludilo tako je i ludilo modernog čovjeka 20. stoljeća, a igra odlično prikazuje atmosferu tog tjeskobnog vremena. Come on, Papa. Let's climb this one. I can see more pictures at the top. Machine for Pigs otišao je korak dalje po pitanju priče, ali se u smislu gameplaya vratio gotovo 2 koraka unatrag. Jednostavno rečeno, nova Amnezija nije horror avantura. Njezina formula možda se čini ista na prvu jer nemate nikakvo oružje i morate izbjegavati neprijatelje, ali unatoč tome u igri nikada nemate dojam da vam ti neprijatelji predstavljaju nekakvu realnu prijetnju. Dok je Dark Descent imao odličnu mehaniku gdje niste smjeli biti dugo u mraku i gdje ste stalno morali brinuti o svjetlu, u ovoj igri toga uopće nema. Ovdje u tami možete biti koliko god želite, a svjetiljka vam i onako radi vječno i ne traži nikakvo ulje. Osim toga, iz igre je izbačen sustav inventorija i to nije najbolje utjecalo na sam gameplay. Predmeti koje trebate pokupiti sada nisu označeni, nego su uvijek negdje u blizini onoga na čemu ih trebate iskoristiti. Zagonetke su iz tog razloga jednostavno nemaštovite i svode se tek na traženje predmeta unutar jedne prostorije. Daleko najveće razočaranje su sami neprijatelji. Igra uvijek upozorava prije nego se oni pojave, a ako vas uopće ispaze, možete im pobjeći prije nego krenu trčati za vama. Te svinje vas obično ganjaju samo u jednoj prostoriji ili hodniku i to do određene točke. Kada tu točku prijeđete, igra će se pobrinuti da neprijatelj nestane tako što će automatski zatvoriti vrata iza vas ili će ga pretvoriti u zrak. Za jednu horror avanturu, tako što je nezamislivo i pa zapravo smiješno. Amnesia, A Machine for Pigs nije loša igra, sama po sebi. Ima dobru priču i fino dočarava atmosferu vremena u kojemu se ona odvija, no to su jedine pozitivne strane, jer ništa drugo nije ispunilo očekivanja niti opravdalo ime koje ova igra nosi. Ovaj nastavak ne unosi nikakve novitete u svijet Amnezije, na izbacivanjem nekih ključnih elemenata nepotrebno pojednostavljuje gameplay i ubija svaku šansu da nas igra uistinu preplaši. Ako ste željni dobro horora, malo isprepadavanja, radije zaigrajte nedavni Outlast ili pak prošlu Amneziju, a ove svinje bolje ne dirajte.